Dvojipogodišnja djevojčica je od teških ozljeda preminula na Uskrs 2021. godine. Ne znam. Ja mogu sa ceste biti u Nikol grob. Najrađe bi da me nema. Imala sam punu kuću. A sad imam mrtvačnicu od kuće. Nije preživjela ozljede koje joj je nanijela majka. Majka je osuđena na 13, otac na 7 godina. Kaznu je potvrdio Visoki kazneni sud. Ja proklinjem sebe radi sina. A jel oni proklinju sebe? I dok se pokušavamo utješiti kako je sada na boljem mjestu, njezin nesretan život pokazao je da su institucije ponovno zakazale. Nataša Božić, novinarka N1 televizije, ističe još jedan važan segment. Dakle, u ovoj priči, nažalost, postoji još jedna ta podrazina koja je grozna, a to je da ni tu, kako bih rekla, minimalnu razinu socijalnih prava vrlo često ne mogu dobiti u određenim sredinama pripadnici romske nacionalne manjine. Ja se zaista pitam, bili stvari bile malo drukčije za Nikol da nije bila Romkinja. Nalaz ministarstva u kojem su popisani svi propusti Centra za socijalnu skrb u Novoj Gradiški, ali i nadzora Komore socijalnih radnika i Hrvatske psihološke komore, jasno kaže. Centar za socijalnu skrb je odgovoran za smrt djevojčica Nikol. Socijalna radnica i psihologinje centra postupale su nezakonito, nepravovremeno i nestručno. Donosile su površne odluke, ne mareći o emocijama i interesima 2,5-godišnje djevojčice. Ministarstvo rada i socijalne skrbi podignulo je 7 kaznenih prijava. 3 su podnesene protiv stručnih radnica Centra Nova Gradiška, 2 protiv provoditelja stručnog nadzora Hrvatske psihološke komore, te još 2 protiv provoditelja stručnog nadzora Hrvatske komore socijalnih radnika. Sve ovo utvrdio je samostalni sektor za upravni i financijski nadzor u socijalnoj skrbi. No i dalje nitko iz ministarstva nije želio stati pred našu kameru. O svemu što je primjećivala na djevojčici, centar je obavještavala i baka pokojne djevojčice. Nikol je zlostavljana. Nikol kosa opada. Nikol sama sebi čupa kožu. Neumjereno jede. Nju majka zlostavlja. Molim vas, spašavajte dok nije kasno. Sad sam vam došla, više neću. Na ova upozorenja centar nije reagirao. Stoji to u kontrolnom upravnom nadzoru Ministarstva rada, koje je na 53 duge i potresne stranice detaljno opisao mučan život djece u obitelji, teško poremećenih odnosa, punoj nebrige, alkohola i nasilja, ali i sve propuste stručnog tima Centra za socijalnu skrb. Ovakvih priča opisanih u ovih 53 stranice izvještaja inspekcije, vjerujte mi, ona ima puno, ima još, i mi od smrti male Nikol nismo napravili ništa da se nešto u tom smislu promijeni. No, najvažniji propust odnosi se na pogrešnu stručnu procjenu stručnih radnika centra prilikom donošenja odluke o vraćanju djeteta u biološku obitelj. Naime, obitelj je dobrovoljno prepustila djevojčicu na brigu centru, koji ju je smjestio u udomiteljsku obitelj. Djevojčica je kod udomiteljice bila vesela, zdrava, bujne, kovrčave i plave kose i okruglih obraza. Nakon povratka u biološku obitelj bila je povučena, mršave građe, iznimno rijetke kose, velikih crnih podočnjaka i oboljela od svraba, pokazujući autodestruktivno ponašanje. Što se onda dogodilo? Isti je centar djevojčicu vratio roditeljima. Ja sam se sakrio kad su je odvodili. Ja sam se sakrio, nismo ju mogu gledat kad su je odvodili, oni se rekli da ona mora ići i gotovo. Vraćena je u biološku obitelj, iako roditelji nisu pokazali nikakvu brigu i trud. Nisu je posjećivali kod udomitelja, nisu ih ni zvali, čak ni za njezine rođendane. U izvješću se navodi da se biološki roditelji okreću djetetu kao izvoru prihoda. Na osnovu čega su, što kažu, vjenčani list. Vjenčani list ne čini ništa. Papir, to je jedan papir. Ali da nisu pogledali uvjete. Otimaju djecu gdje imaju uvjete, gdje imaju sve
i koji se bore za svoju djecu, a onaj ko nema, njemu vraćaju. Nije izvršena postupna prilagodba djeteta na biološku obitelj od strane centra kako propisuje zakon, nego je dijete samo odvedeno od udomitelja uz jedan posjet roditelja. Za Sisvete su je odveli i gotovo. Čuli smo se odmah nakon 2-3 dana, je malo kaže plakala, malo bilo ovoga onoga, ali kao smirlo se sve i stalno su govorili smirlo se. Djevojčica u trenutku povratka u obitelj svoje biološke roditelje nije ni poznavala. A normalno da ih nije poznavala. Kako će ih poznavati? A ko drugo, ne uvjete nisu imali. Dve sobe, one su opremljene za život. Dnevni boravak, kupatlo, kuhnja, ne. A to su bili uvjeti za centar. Nesređenost u obitelji bila je poznata centru od kolovoza 2016. A otac je bio u tretmanu zbog obiteljskog nasilja još od 2013. Majka je pokušala napustiti izvanbračnu zajednicu zbog nasilja i konzumiranja alkohola 13 puta od 2018. do 2020. Otac je zbog nasilja više puta bio u pritvoru, a posljednji boravak u zatvoru u Požegi bio je u srpnju 2020. Samo 3 mjeseca prije nego što je centar vratio Nikol u biološku obitelj. Ko je kriv za Nikol? Koliko god su roditelji? Ko je roditeljima dao to dijete na pladnju? Na tacne? Izvolite. Tijekom nadzora stručnih službi centra, djevojčica stalno ima ogrebotine i modrice na čelu. Ostaje bez kose. Ona nije vodila dijete doktoru i mazala je šminkom da se ne bi vidjeli ti podljevi. Neumjereno je mogla pojest, što mi to nije bilo normalno. I pit, ona je živo gutala i kad pije vodu, to uopće nema osjećaj da guta. Ko bore me zna. Ja sam onda pomislila, pa ona nju izgladnjiva. Prvi nadzor rada Centra za socijalnu skrb Nova Gradiška provele su Komora socijalnih radnika i Hrvatska psihološka komora. Zatražili smo izvješća i komentar, no nismo ih dobili. Nalazi Komora psihologa i socijalnih radnika nepunih mjesec dana nakon zločina pokazali su kako nitko u sustavu socijalne skrbi nije pogriješio, te da se sve radilo po pravilima struke. Šefica Komore socijalnih radnika je potvrdila. U ovom konkretnom slučaju mi nismo našli takav propust koji bi je mogao doprinijeti ovakvom ishodu strašnom. Kako je moguće da su nalazi komora koji nisu utvrdili nikakve propuste u tolikoj suprotnosti od upravnog nadzora Ministarstva rada i socijalne skrbi? Baš oni podigli su kaznene prijave zbog sumnje da su stručne radnice centra počinile kazneno djelo neprovođenja odluke za zaštitu dobrobiti djeteta, te da su provoditeljice stručnog nadzora ispred komore počinile kazneno djelo zlouporabe položaja i ovlasti. Najveći problem jeste u tome što kad god se dogodi ovakva tragedija, krene prebacivanje odgovornosti. Jasmina Đinić, profesorica s Pravnog fakulteta u Zagrebu, smatra kako je ovdje riječ o ispunjavanju javnih ovlasti koje je država zakonom prenijela na komoru, ali i da država zadržava obvezu nadzora nad provođenjem tih javnih ovlasti. Kod komore riječ dakle da je država prepustila regulaciju pripadnicima određene profesije. Dakle, da oni sami reguliraju svoje djelatnosti, to ima određene prednosti, jer su to osobe koje su najstručnije u određenom području. Smatra se da će one najbolje regulirati to područje, olakšati provedbu akata koje se donose i ta personalna povezanost bi trebala to omogućiti. Međutim, iz te samoregulacije profesije proizlaze određene opasnosti, pogotovo one koje su vezane za personalnu povezanost regulatora i reguliranih, odnosno u ovom slučaju onih koji provode nadzor i onih nad kojima se nadzor provodi. Stvar je u tome da stručni nalaz, nije to slučaj samo kod socijalnih radnika, vidjeli smo to često i ne znam, na primjer kod liječničke komore ili takvih strukovnih organizacija, oni štite svoje članove. To je neka vrsta sindikata za svoje članove i oni uviđajući ove doista brojne probleme koje postoje u samom sustavu socijalne skrbi, uviđajući da rade praktički u nemogućim uvjetima, nekako štite svoje kolege, što naravno nije dobro i ako ne ukažeš na grešku, onda se doista neće moći stvari pomicati naprijed. U
O ovoj temi kao da vlada zavjet šutnje. Sugovornika u ministarstvu nismo dobili, jer su, kažu, u pitanju sudski postupci. Zvali smo nekoliko socijalnih radnika, komoru socijalnih radnika, osobno i šeficu komore. Poslali upit i Hrvatskoj psihološkoj komori. Nitko o ovoj temi nije želio govoriti. Funkcioniramo od tragedije do tragedije. Kad se dogodi tragedija, onda se pokreću nadzori, onda ti nadzori utvrđuju ono što svi znamo da se ne radi kako se treba raditi i da se ne poštuje ono što stoji u zakonima, jer zakoni se ne podudaraju s onim što imamo u praksi. Činjenica je da je sustav složen tako da imamo začarani krug u kojem nitko ne može biti zadovoljan, a najmanje oni koji trebaju našu pomoć. Stvar ne funkcionira od gore. Kada resorno ministarstvo nije dovoljno dobro organizirano, nije dovoljno jako da se izbori za sredstva, nije dovoljno angažirano da čuje probleme pa da rješava to jedan po jedan, nego se zapravo samo trudi opravdavati i pruža zakone na uvid, pruža statistike i pruža, ne znam, silne novce koji se dovlače iz Europske unije, oni svoj put do ovakve djece poput Nikola na kraju ne nađu. Što se u međuvremenu dogodilo u sustavu socijalne skrbi? Ima li kakvih promjena na bolje? Je li na slučaj nedužne Nikol nečemu naučio? Da bude jasno, stanje u sustavu socijalne skrbi je alarmantno i tamo uopće nije lako raditi. Imamo primjere socijalnih radnika koji imaju 300-tinjak slučajeva kojima se bave, gotovo koliko je dana u godini. Nedostaje novca, nedostaje kadra, nedostaje novih ideja i bolje organizacije. Ali to ne može biti amnestija za sudjelovanje u smrti jedne djevojčice svojim pogrešnim procjenama.